Prije nekoliko desetljeća na današnji se dan obilježavao blagdan Svetog Grgura, o čemu svjedoče brojni frazemi i uzrečice vezane uz ovo doba godine. Tek su ponegdje zabilježene one vezane uz novi datum tog blagdana koji se obilježava 3. rujna. Sveti Grgur Veliki, papa i crkveni naučitelj, u puku je više poznat po frazemima i poslovicama koje se uz njega vežu, nego po samim blagdanskim imenima. U Komiži na Visu poznat je frazem nikad iz duga koliko ni sveti Gargur iz Korizme. Kažu opet u zapadnoj Hercegovini ne izlazi iz duga ko ni sveti Grgur iz Korizme, a u Brusiju na Hvaru ne zahodi kako ni Gargur iz Korizme, gdje je onda sasvim jasno na koji se to datum obilježavanja spomendana odnosi. Isto tako i različite poslovice koje su vezane za događanja u prirodi odnose se na ožujak. Recimo izlazenje gmazova, pa kažu u Brusiju sveti Gargur popa na 12. morča gadaline vonka. A u Vinišima kod Trogira sveti Grgur papa na 12 marča gadeline vanka. Ili pak u zapadnoj Hercegovini o Grguru zmije polizuru. O Grguru zmije polizuru. A u Podravini su opet žabe te koje izlaze pa vele Gargir žabe vin. Isto tako to je i doba kada ptice se ili vraćaju u svoja gnjezda ili grade gnjezda, pa kažu u Hercegovini o Grguru ptice po gnjezduru. Ili pak šokački Hrvati ponegdje kažu sveti Gargur, ptica gnjezdur. Mnogo je i meteoroloških poslovica i izraza koji se također vežu uz spomendan u ožujku. Na primjer u zapadnoj Hercegovini kažu Grgurovi ukovi. Na dubrovačkom području Grgur ljuti izna more muti. Opet na trogirskom području je to Grgorina zlogodina, a u šokačkih Hrvata ponegdje Grgur i janjce smrzne, što je jasno da se odnosi na ožujak. Ponegdje se počeo prihvaćati i datum 3. rujna, kao na primjer na Komiži. Sveti Gargur meče omendule u Baturi, jer je početak rujna vrijeme kada dozrijevaju bajami i kada se beru i spremaju. Ove promjene pokazuju koliko je etnolingvistika zanimljivo i veoma živo područje istraživanja.